Poštovani gledatelji, pratite prvi ovotjedni dnevni pregled Kriptoversa. Pred nama je nekoliko dana punih makropodataka, pa ne čudi što su investitori na tržištu digitalne imovine zauzeli oprezan stav prije nego što saznaju konkretne brojke. Onaj najvažniji događaj je odluka federalnih rezervi o visini kamata u SAD-u, koja je na rasporedu već sutra. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Bitcoin izgubio $2.500 u jednom danu. Investitori na oprezu uoči odluke Feda. Tržište strahuje od novog povećanja stopa već u 9. mjesecu, a institucionalni investitori ponovno povlače kapital iz BTC ETF-ova. Clarity i dalje zapinje u američkom senatu. Zakon koji bi mogao promijeniti budućnost kriptoindustrije sve je bliže novoj odgodi. Aplikacija Binance-a povučena s Google Playa u dijelu država Europske unije. Stoga se, recimo, registrirajte na Coinbase i osvojite 15 € bonusa. Nemojte riskirati s Mika nelicenciranim burzama. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. A Bitcoin i kriptotržište generalno u utorak su se našli pod snažnim pritiskom prodaje, pri čemu je BTC, kao što rekoh u najavi, zaronio $2.500, odnosno na 63K, po koliko se trguje u trenu snimanja ovog videa. Dakle, nakon vrlo solidnog oporavka prema $67.000, tržište je ponovno izgubilo zamah. Naravno, prerano je govoriti o nastavku medvjeđeg trenda, ali investitori očito više nisu spremni preuzeti dodatni rizik uoči ključnih makrodogađaja. I to unatoč tome što se situacija na Bliskom istoku djelomično smirila, a cijena nafte skliznula ispod $80 po barelu. Istovremeno, prinosi na američke državne obveznice spuštaju se s nedavnih maksimuma. Na prvi pogled, to bi trebale biti dobre vijesti za rizičnu imovinu. Međutim, kripto je pod pritiskom ne samo radi neizvjesnosti oko odluke Feda, nego i zbog sve veće zabrinutosti da bi američka središnja banka mogla zadržati restriktivan ton ili čak otvoriti vrata novom povećanju kamatnih stopa već u 9. mjesecu. A dodatnu nervozu unosi i nova odgoda donošenja Clarity zakona, regulatornog okvira koji bi trebao donijeti dugo očekivanu pravnu sigurnost kriptoindustriji u SAD-u. No, krenimo redom. Dakle, Fed. Sutra oko 20 sati po našem vremenu, federalne će rezerve, odnosno preciznije njihov odbor za otvoreno tržište, po drugi put u mandatu Kevina Warsha na čelu američkih monetarnih vlasti, izaći s odlukom o kamatnim stopama. Prema FedWatch alatu CME grupe, šanse za zadržavanje stopa stabilnima na sadašnjim razinama od 3,5 do 3,75% i dalje su najvjerojatniji scenarij, no primjetno je da rastu šanse za povećanje. Trenutno tržište ozbiljno razmatra takvu mogućnost već tijekom jeseni, što automatski smanjuje apetit za ulaganjem u rizičnu imovinu poput kriptovaluta. Dapače, ako na sutrašnjem sastanku kamate i ostanu stabilne, FedWatch alat daje čak 80% šansi da će biti podizanja na onom sljedećem u 9. mjesecu. Pritom su očekivanja od 55% prema minimalnom rastu od 25 baznih bodova, dok je 25% vjerojatnost da će skok biti pola postotnog poena. Treba spomenuti da je američki predsjednik, sasvim očekivano, pozvao na oštre rezove kamata kako bi se Sjedinjene države mogle pohvaliti najnižim troškovima zaduživanja u svijetu. No za sada je pritisak Bijele kuće još prilično slab ako se usporedi s onim koje je vršen prema bivšem predsjedniku Feda Jeromu Powellu. A s te makro strane, osim odluke FOMC-a, ovaj nas tjedan očekuju i podaci o nezaposlenosti, potom oni o američkom BDP-u u drugom kvartalu, ali i PCE indeks, dakle indeks izdataka za osobnu potrošnju, koji je preferirana metrika inflacije federalnih rezervi. A oprez institucionalnih investitora vidljiv je i kroz rezultate spot Bitcoin ETF-ova. Nakon razdoblja povratka priljeva, posljednji podaci pokazuju dnevni neto odljev od oko $11,6 milijuna u ponedjeljak. Iako se ne radi o velikom iznosu, vrlo je lako moguće da dio ulagača privremeno smanjuje izloženost dok ne dobije jasniju sliku o daljnjem smjeru monetarne politike. A ovaj tjedan bitan jer petak donosi zatvaranje mjeseca. Ono što ipak ulijeva određenu dozu optimizma je činjenica da je, unatoč posljednjem padu, Bitcoin i dalje oko 8% u plusu od početka srpnja. Drugim riječima, tržište trenutno prolazi kroz korekciju unutar još uvijek pozitivnog mjesečnog trenda.
no naravno treba pričekati petak. A partner Cryptoversa je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luksemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju, postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i self-custodial wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. A Clarity ponovno nailazi na prepreke i po svemu sudeći, njegovo usvajanje će biti odgođeno još jednom. Naime, američki senat odlučio je dati prednost drugim zakonodavnim pitanjima, među kojima su sankcije Rusiji, te potvrđivanje niza kandidata trenutne administracije u razne agencije, urede i sl. Zbog toga je glasanje o Clarityu praktički ispalo iz rasporeda, a vremena prije kolovoške stanke ostalo je vrlo malo. Sasvim konkretno, ona kreće s 8.8. Dakle, ako se zakon ne nađe na dnevnom redu tijekom sljedećih nekoliko dana, postoji realna mogućnost da se cijeli proces ponovno odgodi, a mnogi već upozoravaju da bi konačno usvajanje moglo skliznuti čak u 2027. godinu. Također, kriptozajednici nije najbolje sjelo ni pisano svjedočenje glavne državne odvjetnice New Yorka, koja je pozvala Kongres da ne usvoji postojeću verziju zakona, upozorivši kako bi njime savezne države izgubile dio ovlasti u borbi protiv kriptoprijevara, te zatražila strože mjere protiv pranja novca i jaču zaštitu investitora. Drugim riječima, politička borba oko Claritya još uvijek nije završena, pogotovo imajući na umu da dio demokrata i dalje traži konkretnije etičke odredbe koje bi branile dužnosnicima poslovne avanture povezane s kriptovalutama. S druge strane, podrška iz financijske industrije nastavlja rasti. Franklin Templeton, koji upravlja imovinom vrijednom oko 1,7 bilijuna dolara, javno je podržao zakon, naglasivši da je industriji konačno potrebna regulatorna jasnoća. Sličan stav zauzeo je Charles Schwab, jedna od najvećih brokerskih kuća u SAD-u, koja posljednjih mjeseci agresivno širi svoje poslovanje povezano s digitalnom imovinom. Sve to pokazuje da tradicionalne financijske institucije žele jasna pravila kako bi mogle još snažnije ući na tržište kriptovaluta. Ne treba zaboraviti ni da su ranije podršku izrazili i mnogi drugi TradFi divovi, primjerice BlackRock, Fidelity i Goldman Sachs, da nabrojim samo neke. A ako što se regulacije tiče, pogledamo van SAD-a, konkretno prema Europskoj uniji, u središtu pozornosti opet se našao Binance, dakle najveća svjetska kriptoburza koja unatoč svojoj veličini nije uspjela osigurati MiCA licencu. Naime, Binance aplikacija je nestala s Google Playa u pojedinim državama Europske unije. Prema dostupnim informacijama, problem nije prisutan na svim tržištima, a iz Binance poručuju da surađuju s Googleom kako bi riješili problem, no nisu željeli otkriti na koja se tržišta ograničenja odnose, niti koja su to ažuriranja pravila Googlea dovela do ograničenja. Naravno, logičan bi odgovor bio nedostatak MiCA licence,
no onda bi opet valjda aplikacija trebala biti uklonjena iz svih zemalja Europske unije. A uvijek zanimljivo je u Strategiju, koje je doduše potpuno stao s akumulacijom BTC-a. Prošlo je više od mjesec dana otkako su Michael Saylor i društvo posljednji put objavili novu kupnju Bitcoina. Umjesto toga, tvrtka posljednjih tjedana povećava svoje novčane rezerve, koje su s posljednjom prošlotjednom prodajom osnovnih MSTR dionica sada dosegnule rekordnih 3,75 milijardi dolara. Ta svota navodno pokriva obveze dividendi više od 2 godine. Tvrtka je također provela otkup 288.930 povlaštenih dionica STRC-a ili Stretcha u vrijednosti od 25 milijuna dolara. I za kraj nekoliko riječi o Ethereumu. Iz Bitmaina su izvijestili da posjeduju 5,79 milijuna Ethera ili oko 4,8% ukupne ponude te kriptovalute, nakon što je tijekom proteklog tjedna u trezor dodano gotovo 10.000 komada. Najnovija kupnja dolazi u trenutku kada je Ether nadmašio Bitcoin u proteklom tjednu. Tijekom tog perioda Ether je dobio oko 2,4%, dok je Bitcoin pao za otprilike 0,7%. Osvrćući se na taj podatak, predsjednik Bitmaina Tom Lee rekao je da rastući omjer Ether-Bitcoin, koji je opisao kao tromjesečni maksimum, signalizira jačanje zamaha za vodeći alt, što pak vidi kao pozitivan signal za cijelo tržište digitalne imovine. I bilo bi to sve za danas. S Ethereumom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!